Jedno pitanje je danas je objavljeno da je ministar Banožić dobio preko APN-a povlašteni kredit od 100.000 eura za gradnju kuće. Država će dakle sa 25.000 eura subvencionirati ministru u gradnju njegove kuće. No, prvo ću nešto reći o ministru. Dakle, ministar Banožić sjajno koristi apsolutno sve što ova država visokim dužnosnicima omogućuje. Od činjenice da ima već stan u svom vlasništvu, do toga da koristi državni stan u Zagrebu, do toga da ćemo na kraju država sa 25.000 eura subvencionirati kredit za kuću, za gradnju kuće. Činjenica je i to da ministar Banožić možda zaista udovoljava uvjetima koje je APN postavio za dobivanje tog kredita. Ali što nam to govori o kriterijima koje APN zaista ima? Koga zapravo ova država subvencionira za kupnju stanova? Prvo, one koji imaju kreditnu sposobnost, dakle one koji su zapravo u najtežem položaju ne subvencioniramo, jer nemaju kreditnu sposobnost, ne mogu dobiti kredit, dakle ne mogu dobiti ni subvenciju. Drugo, mi dakle javnim novcima subvencioniramo ministra koji ipak ima dva puta veću od prosječne plaće u Hrvatskoj minimalno, za kupnju treće nekretnine. Druge u vlasništvu, treće u korištenju. I sad ću reći nešto, čak i ako su kriteriji takvi kakvi jesu, pa on udovoljava tim uvjetima. Pa kako je normalno da se državni dužnosnik u rangu ministra na tako nešto odluči? I to je sad po meni već pitanje osobne i političke odgovornosti. Hoće li netko samo zato što može ušićariti nešto, to zaista raditi kad je na javnoj poziciji? Kakvu poruku on time svim drugim građanima šalje? Kakvu poruku šalje? Mogu reći da zaista ima jako puno stvari koje su možda zakonom propisane, dozvoljene i tako dalje, dužnosnicima. Ali do osobnog integriteta i političke integriteta i odgovornosti prema javnosti, da se to ne koristi ako za to ne postoji apsolutna potreba. To nije samo pitanje subvencioniranih kredita, to je pitanje mogućnosti dobivanja stana na korištenje od države, to je pitanje hoćete li koristiti svaki puta kad negdje idete putne troškove od Sabora ili ćete na neki drugi način pokriti. To je pitanje osobnog političkog integriteta koje Banožić nema. I to je dokazao. Kao što nema i cijela ova vlada, a Plenković koji sa svojim radar za kadar sistemom je birao te ministre, neka jasno kaže, je li normalno da neko ko ima, ako se ne varam i sam je rekao da ima 90 kvadrata stana ili koliko kvadrata stana u Vinkovcima, u vlasništvu, koristi državni novac da bi kupio sljedeću nekretninu ili izgradio sljedeću nekretninu. Je li to ono za što se njegova vlada zalaže? Umjesto da je to prepustio nekome kome to fakat treba.